Kod krafna uvijek krećemo, izvadimo sastojke, znači sat vremena ranije i onda krećemo sa izradom kvasca. Svježi kvasac razmrvimo, stavimo malo šećera kristala da mu pospješimo dizanje i dodamo mlako mlijeko. Kad smo to napravili, u prosijano brašno spajamo sve suhe sastojke. Dakle, šećer u prahu, vanili šećer, limunova korica koja nam daje aromu i na kraju sol. Dignuti kvasac, žumanjke, ulje, rum i to je to. I miješamo tijesto pomoću mlakog mlijeka. Drugo dizanje je jako bitno jer tu se tijesto udvostruči i postaneju kraftne kao oblačić, onako lagane. One se prekriju suhom krpom i ostave se na toplom. Prvo dizanje je napravimo kvasac, drugo dizanje je gotovo i dignuto tijesto, a treće dizanje je kad su krafne isštehane, dakle izrezane, i to je treće dizanje. Kad nam ostane tijesto, to tijesto ne bacamo, nego ga ponovno premijesimo sa jednim manjim dijelom mlakog mlijeka. I onda ga ponovno prekrijemo sa toplom krpom i stavimo da se diže. Uživajte u mjesecu ljubavi i mjesecu krafni. Na kraju se ipak svaki trud isplati.